Ali, znate šta, ali, ljubi, ne, tome postavite. Nećemo, ali... Ali to... ako samo ne možete da postavim pitanje do kraja, pa... Pitanje vaše ostavke je u političkom smislu prilično bitna stvar. Hoćete li dati ostavku i koji je to trenutak u kojem ćete vi ući u full frame političku borbu za parlament? Izbor je tjedan dana. Mislim, ja sam rekao sve što sam imao reći o tome, dakle, to bi bilo bi vrlo neozgovorno. Ne bi bilo poštenije da date ostavku? Ne bi bilo poštenije, bilo bi vrlo neinteligentno. Zašto? Jer imam posla s ljudima koji su naprosto kriminogeni. Tome se radi. Bilo bi idealno. I bilo bi zakonito i ustavno da sam ja kandidat na listi SDP-a u ovom slučaju i to je bila i namjera. To nitko ne, to nigdje nije zabranjeno u Hrvatskom ustavu. Postoje zakoni, srodni zakoni, rodni, dakle iz istog roda, koji predviđaju i dopuštaju kandidaturu predsjednika Republike na listama za Europski parlament i na lokalnim izborima. Ali ovo kao ne može. Ok. Dakle, Ustavni sud i HDZ imaju, Ustavni sud i HDZ... Rekli ste da morate biti toliko nepristrani, ono, poput monarha. Je, točno, i šta se dogodilo? Znači da ste i vi isto tako se smatrali da je neustavno da predsjednik bude na strani jedne političke opcije. Ne, to ne znači, dakle, ono, loše zaključujete. To ne znači to. To znači da sam ja htio biti napadno neovisan, za razliku od prethodnih predsjednika koji su glasali. Jeste vi možda bili među onima koji su me kritizirali zbog toga što ne idem na izbore? Možda niste. Ali bilo je pametnjakovića koji su rekli, o, pa kako on ne ide na izbore, čekaj, jedan stručnjak upotrijebio izraz idiot. To bi onda ljudi trebali razumjeti što znači na grčkom jeziku. Dakle, ja sam, i to sam tako precizno objasnio u zadnjih mjesec dana, što se dogodilo i što se moralo dogoditi da bih ja od te pozicije prije 4 godine bio, neću reći natjeran, doveden, dakle, došlo se do toga da sad moram ovako, to nema veze s ustavnošću. Niti je ono bilo pitanje ustavnosti, nego mog stava, da je tada u tom trenutku to bilo ispravno, a sad smatram da je ovo jedino moguće. Dakle, idemo ono, elementarnu logiku upotrijebiti. I sad kažem, dakle, nije zabranjeno, ne samo da nije zabranjeno, nego da pače, predviđene su i opisane situacije u hrvatskom zakonodavstvu koje su na snazi već godinama, gdje predsjednik može biti kandidat, ali ovdje baš ne može. Dakle, to nema veze s pravom. To je naprosto situacija u kojoj netko ima pečat i tu je priči kraj. E, taj pečat ćemo malo išmirivati u vremenu koje dolazi i Ustavni sud neće na takav način više funkcionirati, neće se funkcionirati s ovim ljudima, jer ta količina neopravdane moći, dakle, i zloporabe moći je nešto s čim jedno društvo uopće ne mora živjeti. Ali da se mi vratimo, nebitno, dakle, odakle vam ideja da ću ja dati ostavku? Dakle, vi vjerujete čovjeku koji kaže da se ne sjeća, da ne postoje poruke iz mobitela Josipa Rimac. I to je osoba kojoj se vjeruje. To je osoba čija provokacija obuzima vašu pažnju, molim vas. Dakle, o tome sam sve rekao. I govorit ću, neću reći da je to ne tema, ne znam više što bih rekao, ništa. Govorim o stvarima koji obilježavaju današnju Hrvatsku, da je to kriminal i zlouporaba krupnih razmjera i da na čelu te nije to hobotnica, premalo hobotnica Krakova ima. To Plenković i njegovi ljudi koji to odrađuju. I to je vrlo lako, to je skoro pa očito, to treba istražiti. A ostavci smo sve rekli. Dakle, ne, da imam posla sa pristojnim ljudima koji poštuju zakon, koji se ne razmeću okolo da će poštivati Ustav kada oni to odluče, citiram Plenkovića, onda bih možda postupio drugčije. Ovako, svjesan težine, vremenitosti, one kompliciranosti situacije, idem ovako, što nije idealno, što je, ako hoćete, i na moju štetu, i na štetu stranke, dakle, apsolutno, dakle, to je da sam kandidat, pa išao bi u debatu, mada bi se ona mogla i sada dogoditi, nema nikakve prepreke da se dogodi, ali Plenković služi kao izgovor, pobjegao je, sakrio se negdje, u toj debati bi ga zgromio ovakvim stvarima, ne bi se razgovarao s njim, razgovarao bi se ljudima u kameru. Ne razgovaraš sa Plenkovićem, razgovaraš sa građanima, on je tu kao kulisa, kao dekoracija. Meni je to u interesu. I nema, i u ovom trenutku dok mi razgovaramo, činjenica što sam ja i dalje predsjednik Republike, vrhovni zapovjednik, ne bi nikako smjela staviti kao zapreka našoj debati. Da me riješi gospodin Plenković, da pokaže javnosti kako sam ja amater, dvoličnjak. Imaš priliku. Dva sata. I to ne zadnji dan prije izbora, nego recimo jučer, neko će, ali ništa od toga. A onaj trenutak kad će nekom davati...